Što se tiče zakonodavnog okvira, generalna ocjena makedonskog izbornog zakonika bi mogla biti apsolutno zadovoljavajuća iz razloga što Makedonija ima implementirane sve institute evropskog izbornog nasljeđa. Međutim, u samoj provedbi izbornog zakona uočene su određene nejasnoće i praznine. Ono što najviše smo uočili kao problem, to su popisi birača, odnosno ažuriranje i sređivanje popisa birača. Naime, iako u izbornom zakoniku piše, odnosno propisano je da Državna izborna komisija vodi popise birača, u praksi se stvara dvojba da li je za točnost popisa birača nadležna Državna izborna komisija ili Ministarstvo unutarnjih poslova. Činjenica je da se popisi birača ažuriraju na temelju podataka koji se dostavljaju iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Međutim, sama Državna izborna komisija može te podatke provjeravati i neposredno. Zakonik nije jasno naveo na koji način će to Državna izborna komisija doista i činiti. Međutim, naglašavam, popisi birača se definitivno moraju sustavno urediti. Pri tome bih htjela napomenuti da je za to potrebno određeno vremensko razdoblje. Oni predstavljaju nužan preduvjet za transparentne, fer i poštene izbore, pri čemu se posebno treba omogućiti da svi birači ostvare svoje zakonom propisano biračko pravo. To ujedno znači da treba predvidjeti i realnu mogućnost da birači koji nemaju važeće javne isprave, mislim na lične karte i na putne isprave, a po prethodnoj provjeri biračkog prava od strane nadležnog tijela trebali bi imati pravo ostvariti svoje pravo glasa na temelju potvrde o biračkom pravu ili na drugi odgovarajući način, što definitivno iščitavajući izborni zakon Republike Makedonije nismo vidjeli kao mogućnost, za razliku od glasovanja u inozemstvo gdje se kroz aktivnu registraciju omogućava biračima izvan područja Republike Makedonije da se registriraju i na taj način ostvare biračko pravo. Potrebno je predvidjeti koji je to vremenski period prije izbora koji je potreban kako bi državna tijela ažurirala popise birača i kako bi se provela jaka medijska kampanja prema građanima kojom bi se informirali građani o obvezama i preduvjetima koje moraju poduzeti kako bi mogli ostvariti svoje biračko pravo. Uočena je isto tako potreba jača angažiranosti same države u sređivanju fiktivnih prebivališta i aktivnijoj suradnji s građanima na otkrivanju takvih i sličnih anomalija, te se predlaže javna objava broja stanara na određenoj adresi, to bi trebalo učiniti nadležno tijelo, a to je Ministarstvo unutarnjih poslova. Takvi podaci bi trebali biti javno dostupni, predlažemo na web stranici Ministarstva unutarnjih poslova, tako na taj način bi građani isto tako mogli biti aktivni sudionici i pomagati nadležnim državnim tijelima u uočavanju određenih anomalija, odnosno neregularnosti, prijavom, odnosno aktivnim sudjelovanjem i komunikacijom sa državnim tijelima.